Dobrodošli u projekt Art School. Ova vježba zove se igranje sa zvukom i pjevanje, u kojem ćemo se igrati s oralnim zvukovima. Ljudi se vrlo često srame svoje glasa, a posebice kada je riječ o pjevanju ili samo zezanju s ludim zvukovima. Mnogi su već u djetinjstvu naučili da ako osoba želi pjevati, mora imati lijep glas i svladati tehnike skladnog pjevanja. Ali cilj ove vježbe je uklanjanje tih granica tako što ćemo kroz zabavu učiniti da svačiji glas bude dobar. Polaznici će moći ukloniti fokus sa sebe te će biti dio zajedničkog zvučnog stroja. Nakon što odradite vježbu, shvatit ćete da je vaš glas moćan instrument za izražavanje, za muzikalnost i zabavu. Iako ste možda oduvijek mislili da ne znate pjevati, uočit ćete da svatko može pjevati svojim glasom ili se jednostavno igrajući s ludim zvukovima. Kada oslobodite svoj glas, oslobodit ćete i svoj um i svoje tijelo. Vježba se sastoji od 4 razine, koje se provode ili uzastopno ili samostalno. Na prvoj razini igra se sa životinjskim zvukovima. Svatko od vas bira životinju, što vas vodi iz svakodnevne uporabe glasa i povezuje vas s vašom unutarnjom životinjom. Druga razina upoznaje vas sa zvučnim strojem. Jedna osoba je dirigent, te svaki put kada ona pokaže na grupu, cijela grupa proizvodi neki smiješni zvuk. Na taj način grupa predstavlja njegov instrument. Treća razina je ista kao i druga razina, ali sada zvučni stroj ima ritam. Svi tapkaju u zajedničkom ritmu, a ritam vokala treba pratiti taj zajednički ritam. U četvrtoj razini prelazite na pjevanje. Pjevat ćete u krugu, jedan po jedan. Svaki polaznik improvizira tekst pjesme koji mora biti dulji od 2 reda, a potom se prelazi na idućeg polaznika. Možete dodati zajednički refren koji će ići iza svake solo izvedbe. Pritom, sasvim je prirodno osjećati se stidljivo ili preplašeno budući da odjednom prilikom pjevanja morate improvizirati. Zato je važno da nastavnik potiče polaznika da se opuste i da im ukaže na to da je svaki njihov pokušaj vrijedan i doprinosi grupi te cjelokupnoj izvedbi. Čestitam na završetku ove vježbe. Za više videozapisa prijavite se na web stranicu Art School.